vezano uz temu hrvatskih državljana u Zambiji, upravo stiže vijest da je zambijska sutkinja oslobodila hrvatske državljane. Što kažete na to, je li to u skladu sa vašim očekivanjima? Ono što u slučaju Zambija samo treba reći je da je on samo pokazatelj koliko je cijeli sustav naš rahli. Od pravosudnog do unutarnjih poslova, do svih ostalih tijela unutar države, gdje ovakva jedna situacija nam treba uopće pokazati da bismo se mi po pravosuđu postavili nekakvim mjerilima trebali dovesti i odnosno komparirati uopće sa Zambijom. Ne bih htio još komentirati s obzirom da ne znam šta će se još tamo sve događati, ali da smo se uopće našli u situaciji da mi se moramo ovako pravno braniti u Zambiji je pod velikim upitnikom. U kontekstu ove priče danas u Saboru se raspravlja o izmjenama zakona o međunarodnom privatnom pravu koji se također tiče posvojenja iz trećih država. Jeste li proučili o čemu se radi, imate li zamjerke i mislite li da to može popraviti evo cijeli taj sustav? A još to istražujemo kao klub Mosta, tako da ne bih tu davao sad neke komentare i kolege će izlagati danas u Hrvatskom saboru, pa to će biti naš stav.